Plenković, a odnosi se jednako i na mene, govorio različite stvari. Govorio je i nikad bolji gradonačelnik Vukovara i naša nada i naša svašta je u različitim kontekstima izgovarano. Jednako kako smo i mi izgovarali. Međutim, to što je bilo prije godinu, dvije i tri i što se govorilo u različitim kontekstima... Govorilo prije tri tjedna, ispričamo se samo da se nadovežemo, ovo je friška snima. Okay. Imamo konstelaciju kako imamo. Put koji, na koji vi zazivate, o kojem govorite, je dakle put gdje vi u svakoj situaciji, meni možete doći postaviti ovako pitanje. Znači, što su govorili recimo kolege iz SDP-a ili sad s ljevice, što govore ovih dana, što govori Sandra Benčić, govori o nekakvim crnim, čemu crnom? Nešto crno, spominje ne znam što. Trebamo s njima? Ili da idem s njima, što bi, jer bi me pitali isto pitanje. Znači, kada bi ovo što je Plenković rekao zapravo najmanje loše u cijeloj situaciji, pa ćete to zaboraviti, ne zamjeriti mu ništa. Znači to da s obzirom na podijeljene karte, na broj mandata s kojima tko raspolaže, danas odgovornost prema biračima tjera na dijalog i na sastavljanje stabilne vlade koja će odgovorno upravljati zemljom.